Na spomendan blaženog hrvatskog kralja Karla IV. Slavljena je svečana sveta misa, a Hrvatsko kraljevsko vijeće odalo je počast poginulim Hrvatima u Prvom svjetskom ratu. Karlo IV. Bio je vladar velike i jake vjere, koju je zadržao cijeli svoj život. On je pokazao unutar vladarske kaste, najviše kaste, znači vladara u svoje vrijeme, kako se živi praktično katolički. Jedan je rijetki primjer osobe koja je bila doista pobožna i mnogi su to posvjedočili. To je ono što mene osobno kod njega inspirira. Svoja je trpljenja prikazivao Bogu na dobrobit naroda kojemu je bio povjeren. Za vrijeme vladavine zauzimao se za mir i pravdu. Blaženi kralj Karlo IV. Rekao bi: moramo pomoći jedni drugima doći u nebo. To je smisao sve naše zemaljske borbe i napora. Spomenimo još da su i velike zasluge blaženoga kralja Karla i za Hrvatsku, jer se zalagao za prepoznavanje kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije kao samostalne cjeline unutar Austrijskog carstva, što se čak i nakratko ostvarilo i toga se danas spominjemo. Ne živimo više u toj kraljevini, ali smijemo i trebamo čuvati tu kraljevsku baštinu. Odavajući počast palim hrvatskim vojnicima za vrijeme Prvog svjetskog rata, čuva se i sjećanje na sve one koji su položili živote za povijesnu težnju neovisnosti. Što se tiče sjećanja na žrtve Prvog svjetskog rata u Hrvatskoj, definitivno se ne sjeća. Za vrijeme velikih 100-godišnjica bilo je ponekog pokretanja, ono se naravno nije moglo usporediti čak ni sa susjednom Bosnom i Hercegovinom, gdje se za vrijeme 100-godišnjice atentata dogodio jedan globalni događaj obilježavanja. Nažalost, Hrvatska u tom pogledu nije dovoljno doprinijela, iako naša akademska zajednica i pojedine civilne organizacije se trude doprinijeti sjećanju na jedan rat koji iza sebe ostavio 190.000 do 250.000 mrtvih Hrvata. Hrvatsko kraljevsko vijeće položilo je vijence i zapalilo svijeće pred spomenikom palim Hrvatima u Prvom svjetskom ratu.